Mi se zalažemo za siguran, dostupan prekid trudnoće do kraja 10. tjedna od začeća na zahtjev žene. Ono što sam, na čemu sam posebno inzistirala je proturanje strašno emocionalno obojenog stava i laži o tome da fetus osjeća bol. Mi znamo da neuroanatomska podloga da bi impulsi s periferije, s kože, iz organa, došli do korteksa, ne postoje prije 24. tjedna trudnoće. Proturaju se i mitovi kojima se nastoji odgovoriti žene od pobačaja. To su laži koje se proturaju, neznanstvene manipulacije o tome da pobačaj uzrokuje rak, da postoji značajna povezanost između mentalnih bolesti i pobačaja. To je sve opovrgnuto. Postoje istraživanja o tome, jasna, i stavovi stručnih udruga su sve rekli o tome. Mogu reći da su predloženi periodi čekanja ili prethodno savjetovanje ti momenti koje mi isključujemo kao nužnost jer degradiraju autonomiju žene, kompetenciju žene kao zrele osobe koja donosi određenu odluku. Zamjeram struci što nije donijela smjernice u vezi sa sigurnim pobačajem na zahtjev koji bi se prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije morao vršiti bilo kirurškim ili medikamentoznim putom. I na zapadu 50% induciranih pobačaja se vrši medikamentozno. Prema tome, naše su građanke zakinute za jedan napredak u medicini. I naravno, cijene pobačaja izjednačiti u svim ustanovama, ako se već plaćaju, mi se zalažemo i mislim da Hrvatska će to morati prihvatiti, da Zavod za zdravstveno osiguranje sudjeluje u tom medicinskom zahvatu. Žena nije lutka, ima pravo na svoju autonomnu odluku, a pitanje pobačaja ne počinje ni statistikom, ni procedurama. Pitanje pobačaja počinje edukacijom, završava kontracepcijom.